Jedan od najvećih slikara 20. vijeka, Dade Đurić, čija se djela nalazi u najprestižnijim muzejima svijeta, vratio se u zavičaj iz kojeg je ponio ratno djetinjstvo, tužbalice, lelek, lovčanske zavjetne misli i svijet nesputane slobode. Njegov duh tražio je da se vrati na početak, svojoj Crnoj Gori. Svjetskom slavom ovjenčan i dostojanstveno uzvišen, uzvišio se nad samim sobom, dajući Cetinju i Crnoj Gori dostojno mjesto u svijetu kojem neutuđivo pripadam. Dado je usamljenik koji je u slikarstvu našao utjecaj, suštinu i prokletstvo. Uspio je da sačuva čuđenje i fascinaciju slikajući svoje pozorišne komade u kojima je bio i glumac i režiser. Bili su to i spektakli i potonuća, a sve na njemu ostavilo ožiljke. Ovaj istinski sin Crne Gore izmaštao jedan svijet naslonjen na njena pleća, ali nadgrađen onim suptilnim nitima koje nude velike sredine. Dado je i tamo ostao svoj, malo naš, malo njihov, a najviše svoj i svojeglav, što ga je učinilo velikim umjetnikom svijeta, velikim umjetnikom Francuske i velikim, jednim od najvećih, sinom Crne Gore. I govorio je i svima i svuda da njegova umjetnost jeste istrgnuta iz Crne Gore, iz njenih najmračnijih i najljepših trenutaka. Želio je da zna sve o Crnoj Gori. Kako je vrijeme, kako se pišu nova, stara slova, šta rade prijatelji sa Cetinje. Tako je ojačavao svoju liniju i uplitao je sa novim i nepreželjenim, sa lijepim i strašnim iz kruga svog života. Miodrag Dado Đurić umro je 27. novembra u Parizu, gdje je živio i stvarao od 1956. godine. Po sopstvenoj želji sahranjen u mjestu Košćele iznad rijeke Crnoviće uz najviše državne počasti.